Evo, Akvatika je nastala u gradu Karlovcu, u gradu na 4 rijeke, poznato upravo po tome, 2016. godine, kao rezultat europskog projekta kojeg je provodio grad Karlovac zajedno sa svojim partnerima i iz Fonda za regionalni razvoj uspio ishoditi financiranje cijelog ovog objekta gotovo u potpunosti. Akvarij je nastao kao jedan objekt koji bi trebao provoditi aktivnosti u razvoju turizma i Karlovca i Karlovačke županije. I evo, zaista od 2016. godine uspješni smo na tom putu i možemo reći da smo bili prekretnica u razvoju turizma ovoga kraja. Bila je velika, naravno, pompa oko samog otvaranja. Grad Karlovac je imao dovoljno razumijevanja i mudrosti, ali i volje da upravo iskoristi Akvatiku kao prijelomnu točku u razvoju turizma, tako da smo imali budžet kojeg smo zaista dobro iskoristili za samu najavu otvorenja i tako smo dobili jedan dobar skok u vidljivosti ove ustanove i uspjeli promovirati Karlovac već od samog otvaranja Akvatike. Evo, zaista smo iskoristili tu priliku i odskočili i još dan danas osjećamo dobre rezultate te dobre kampanje. Hvala vam, ali upravo o promociji, dakle marketingu bi voljela čuti nešto više, dakle u sklopu projekta IQM Destination jako nam je važno da zapravo svi imaju svjesnost o značaju marketinga i svih promotivnih aktivnosti, jer se zapravo svatko je dionik zajednice i ako svatko zapravo osnažuje svoje promotivne aktivnosti, osnažuje cijelu destinaciju. Vama je tu izuzetno, dakle velika svjesnost, rekla bih, u tome i veliki broj aktivnosti, ako možemo samo nekoliko riječi o tome. Evo, mi smo kao europski projekt dobili mnoštvo dokumenata po kojima moramo raditi sljedećih 5 godina nakon otvorenja. Jedan od tih dokumenata bio je upravo marketinška strategija koja je propisala na koji način će se Akvatika oglasiti i komunicirati sa svojim ciljanim skupinama. I evo, mi već 5. godinu radimo upravo po tom planu. To je nama naravno olakšalo rad, zato jer smo dobili stručnu podlogu kako ćemo komunicirati naše poruke sa svim zainteresiranim javnostima. Naime, mi se obraćamo vrlo širokoj publici, od stručne javnosti iz područja turizma, općenito lokalnog stanovništva grada Karlovca, jer smo mi osnovani od lokalne samouprave, međutim i sa školama, ribolovcima, planinarima, zainteresiranim stručnjacima i izuzetno važna nam je znanstvena zajednica. Upravo taj široki dijapazon publike potiče nas da vrlo pažljivo komuniciramo teme koje promoviramo, tako da bismo svakoj publici ciljano dostavili informaciju koja njih može zanimati. I evo, ono što je dodatna sreća, možemo tako reći, je i to što sam ja inače ekonomist po zanimanju, vrlo svjesna i educirana u području marketinga. Evo, moja kolegica koja radi marketing je zaista stručna u tom području i nekako smo uspjeli te naše struke objediniti i na pravi način naći komunikacijske tehnike. Evo, tu smo zaista vrlo motivirane i ono što nam je bilo presudno u komunikaciji, to je organizacija događanja, čime smo se malo istaknuli, iskočili iz redovnih okvira, jer smo morali privući prije svega lokalnu publiku u akvariju. Da, ono što je dakle jako važno, to je da smo postavili dakle u standardima IQM Destination Karlovac, postavili smo kvalitetu da je minimum 80 od 100. Međutim, Akvatika ima kvalitetu 95 od 100. Sigurno nije lako dostići toliko visoko zadovoljstvo publike, ali nije lako niti zadržati tu kvalitetu, a vi ste ju dostigli i zadržavate ju već godinama. Da, na tome jako puno radimo. Projekt IQM koji zajedno s turističkom zajednicom provodimo i zajedno s vama u Karlovcu bio nam je izvrsna poluga da se još više popravimo i osvijestimo neke korake koje nismo zapravo mogli prepoznati da ih radimo organizirano. Međutim, svjesni smo toga što kvaliteta znači na turističkom tržištu i u principu jako pazimo na sve detalje.
Evo, ja osobno dolazim iz turističkog sektora, ja sam radila godinama u turističkim agencijama, radila sam najviši segment turizma i znam što posjetitelj želi. Naravno, razlika između vođenja jedne ustanove kao što je posjetiteljski centar i rada u turizmu u agencijskom smislu je velika, međutim, to moje iskustvo je doprinijelo da sve ono najbolje što sam u hrvatskim i hotelima i muzejima i destinacijama mogla ponuditi svojim gostima, vidim da možemo itekako ponuditi i u Karlovcu. Mislim da Karlovac to zaslužuje, to je neka moja osobna misija, tako da smo evo svaki potez koji smo radili s ciljem da svaki pojedini posjetitelj tu našu ljubav i želju da im prenesemo neko znanje osjeti, doživi da se ovdje osjeća važno. Neovisno o tome da li je došao na dan otvorenih vrata, imao besplatnu ulaznicu ili ovdje potrošio puno novaca, na to ne gledamo, već upravo dajemo važnost svakom pojedinom posjetitelju. I to je ono što oni osjete i kroz ocjene su nama to vratili. Da, hvala vam. Sad smo se već dotaknuli i razvoja proizvoda i suradnje sa stanovnicima. Koliko je zapravo teško biti lider u destinaciji? Akvatika to definitivno u Karlovcu je. Zapravo u Karlovcu i šire. Dakle, priča se o akvatici u Karlovcu, odnosno idemo u akvatiku pa dolazim u Karlovac. Koliko je zapravo to teško, kompleksno, koliko je teško zapravo dionicima u zajednici objasniti koliko su svi važni i važni kao vaši partneri, jer ipak ste dostigli jedan visoki nivo kvalitete, svjesnosti o zajednici i tako dalje. Pa evo, mi smo tu imali upravo jedan izazov koji se odnosi na djelomično financiranje iz gradskog proračuna, gdje smo upravo zbog te odgovornosti trošenja javnog novca za poslovanje ove ustanove odlučili izuzetno puno aktivnosti vraćati upravo u lokalnu zajednicu. Primjer toga je naša suvenirnica koju smo od početka odlučili osnovati kao suvenirnicu koja prodaje isključivo lokalne proizvode. Pod lokalne pretežno su to proizvodi i dobavljači iz Karlovca i okolice, međutim nešto manje imamo i dobavljače iz susjednih županija i grada Zagreba. Upravo taj intenzivan trud i rad i komunikacija s lokalnim stanovništvom nešto što je nama donijelo tu lidersku poziciju. Naime, to da ljudi dolaze ovdje primarno, a mi ih onda upućujemo na ostale i atrakcije, i turističke vodiče, i muzeje, ostale i ne znam, a prije svega ugostitelje, je nama donijelo dobru povratnu informaciju u suradnji s lokalnom zajednicom. To da ljudi dolaze ovdje primarno, a mi ih onda upućujemo i kod njih, je upravo nešto što lideri moraju u destinaciji osvijestiti, bez toga ne ide. U puno stvari smo mi odskočili, pa smo onda primijetili da zapravo dobivamo i negativne povratne informacije, jer ne možete uvijek sve raditi za sebe. U trenutku kad smo malo omekšali i spustili se na zemlju iz tih naših nagrada i tih velikih aktivnosti koje smo radili i počeli kvalitetnije komunicirati upravo uz pomoć ovakvog projekta kao što je IQM projekt, vidjeli smo da je ta suradnja bolja i da zapravo više možemo napraviti svi zajedno. Evo, to su prednosti tog umrežavanja koje smo zaista osjetili. Izazova uvijek ima. Teško je biti prvi ili možda, ajde recimo, najbolji u nekoj destinaciji, ali ukoliko taj koji je prvi povuče i druge, mislim da to nikad nije problem. Sjajno. Zapravo je izuzetno važna suradnja sa turističkom zajednicom grada Karlovca, koji je sigurno prvi vaš partner, naravno uz grad Karlovac koji vam je zapravo i osnivač. Znači, izuzetno ta važna sa lokalnom samoupravom i sa turističkom zajednicom, ta spona, nekako je naš stav da morate funkcionirati kao jedno tijelo. To se kod vas i osjeća da zapravo to tako i je. Evo, zaista, tu je suradnja izvrsna. Jedni druge podržavamo u radu, zajedno radimo mnogobrojne aktivnosti i ono što je važno i što evo i kolegica Marina Burić, direktorica turističke zajednice i ja, često se čujemo i prokomentiramo neke stvari strateški dogovorimo i onda svatko u svom radu najviše radi što može u svom segmentu. Ona ne treba raditi naš posao, mi ne trebamo raditi njezin, ali ta suradnja i sinergija je izuzetno važna. Upravo kvaliteta kojom su oni
paralelno počeli provoditi aktivnosti neovisno o našoj promociji, je donijela velike rezultate. Signale koje smo mi objedinjeno slali našim dionicima s dvije strane su donijeli velike rezultate, oslobodili su se ljudi, počeli su slobodnije komunicirati s tržištem, usklađeno, jedni druge pratimo i to je zaista odlična suradnja. Izvrsno, hvala vam puno. Mislim da je ovo stvarno jedan primjer jednih od najboljih praksi Hrvatske, tako da nam je ovo velika čast da ste i dio našeg projekta IQM Destination i danas gošća na ovom kratkom videu gdje želimo zabilježiti određene trenutke u poslovanju naših dionika, a za koju godinu ponovit ćemo pa ćemo vidjeti koliko je zapravo, kako smo se nekako sa novim izazovima uskladili i sa novim tržišnim aktivnostima. Hvala vam puno i želim vam puno uspjeha u vašem radu i vašim suradnicima. Hvala lijepa, dođite nam u Karlovac, u grad na 4 rijeke.